Jules Verne, citati i mudrosti. Zemlji nisu potrebni novi kontinenti, već novi ljudi. Sve što jedan čovjek može da zamisli, drugi može da ostvari. Mi možemo da se zalažemo za ljudske zakone, ali ne smijemo da zanemarimo prirodne zakone. Gdje je života, tu je i nade. Putovanje nam omogućava da obogatimo naše živote novim iskustvima, uživamo i da se obrazujemo, da naučimo da poštujemo druge kulture, uspostavimo prijateljstva i iznad svega da doprinesemo međunarodnoj suradnji i miru širom svijeta. Vozovi, kao vrijeme i plima, ne zaustavljaju se ni za koga. More je sve. Ono pokriva 7/10 zemljine površine. Ono odiše čistoćom i zdravljem. Ono je beskrajna pustinja gdje čovjek nikada nije usamljen jer osjeća da život ključa na sve strane. Na površini okeana ljudi ratuju i uništavaju jedni druge, ali ovdje dolje, samo nekoliko metara ispod površine, postoji mir i spokoj neometan od strane čovjeka. Stvarnost nam daje činjenice tako romantične da ni mašta ne može da ih iznjedri. Sve što počne na ovom svijetu mora jednom i da se završi. Munja bez grmljavine ne bi mnogo plašila ljude, iako je opasnost u munji, a ne u grmljavini. U cilju znanosti od čovjeka se očekuje da pati. Sloboda je vrijedna plaćanja. Nikada se ne isplati ništa raditi polovično. Ništa nije prirodnije nego da se jedan čovjek preda da spasi druga dva. To je matematika. Koliko je stvari uskraćeno jednog dana samo da bi sljedećeg postale stvarnost. Osjećam da bismo uvijek trebali staviti malo umjetnosti u ono što radimo. Bolje je tako. Kreativna moć prirode daleko je iznad čovjekovog instinkta uništenja. Prilika koja se sad čini izgubljenom može se ukazati u posljednjem trenutku. Barut je samo stvar od juče, a rat je star koliko je ljudski rod, nažalost. Tek kad patiš, stvarno razumiješ. Velika je nesreća biti sam, prijatelji moji, i valja vjerovati da samoća brzo uništi razum. Koliko još možemo da idemo? Gdje su konačne granice u potrazi za putovanjima? Da li će čovječanstvo biti zadovoljno samo kada putovanja u svemir postanu lako dostupna i pristupačna? Uprkos mišljenjima nekih zatucanih ljudi koji bi zatvarali i ograničili ljudsku rasu samo na ovu planetu, kao u nekom čarobnom krugu koji se ne može prekoračiti, jednog dana ćemo putovati na mjesec, na planete i zvijezde istom brzinom i sa istom bezbjednošću kao što sada putujemo od Liverpoola do New Yorka.